Još je jedan poziv trenutačno otvoren kod nas, a to je poziv za volontere, već ih imamo, već imamo neke prijave i volonteri nam se uvijek rado vraćaju, postaju i članovi našeg tima, sigurno i zahvaljujući našoj koordinatorici volontera, Mireli Pašić koja o njima brine, druži se s njima i daje im razne upute, pa evo Mirela, slobodno daj kako se prijaviti, podijeli uputu. Može, hvala Hana, hvala vama. Dakle, poziv je otvoren, poziv za volontere, dakle na Liburnija Film Festivalu otvoren je do 10.8. Prijaviti se mogu svi zainteresirani i zainteresirane, dakle bez obzira na dob. Iako moram naglasiti da u našem timu volontera koji je svake godine zapravo sve veći i veći i često nam se volonteri vraćaju iz godine u godinu, tu zapravo nekako prevladavaju mladi, a istaknula bih da evo i jedna od autorica filma naše Riječke škole koju je Jelena, direktorica, upravo istaknula, bila i jedna od volonterki na našim prošlim izdanjima festivala, tako da evo festival pruža mladima zapravo priliku da se umrežavaju, da upoznaju redatelje, goste festivala, da stječu neka nova znanja, da razvijaju vještine u području dokumentarnog filma, tako da evo izrazito nam je drago što možemo biti takva platforma da im možemo pružiti tako nešto. A ovim putem bih također istaknula da smo ponosni izrazito na nagradu koju je Liburnija Film Festival osvojio prošle godine povodom Međunarodnog dana volontera, a to je dakle ta prepoznatljivost od strane lokalne zajednice, od strane lokalnih udruga s područja Liburnije, te smo nagrađeni za najorganizatora volontera godine i za najkoordinatora volontera godine. U popratnom programu pripremamo tribinu o fair payu u kulturi u suradnji sa Savezom scenarista i pisaca izvedbenih djela, skraćeno SPID-om, i osim toga imat ćemo svakog dana od dakle, 25. do 28. kolovoza, dakle od četvrtka do nedjelje, razgovore s autorima, odnosno pića s autorima i autoricama u kafebaru Eugenijan, gdje će se zapravo razgovarati s autorima i autoricama filmova čije smo filmove gledali u konkurenciji večer prije. Moći će ih se pitati sve što nekome možda padne na pamet, a nije možda dobio ili dobila iz samog filma koji je gledao večer prije. Da spomenemo dakle još za kraj da nas ove godine prati cijeli niz donatora i puno im hvala za to. To je dakle Grad Opatija, zatim HAVC, Društvo hrvatskih filmskih redatelja, Zaklada Kultura Nova, Primorsko-goranska županija, Turistička zajednica Opatije, AVG grupa, ISR Hrvatska, Turistička zajednica mjesta Ičići i SPID već spomenuti i naravno neki drugi podržavatelji. Puno hvala i hvala i vama što nas pratite i ove godine. Veselimo se, nadamo se da ćete nam doći i na malu ljetnu i na druge programe. Ukoliko imate nekih pitanja, mi smo tu naravno spremni da vam pružimo odgovore. Sigurna sam da ćemo znati odgovore na vaše pitanja. Vezano za LPF, naravno. Evo, koliko prijavljenih filmova, je više ili manje? Sedamdesetak, to je zapravo neki prosjek. Tako da, otprilike kao i prošle godine. I izbornik još samo? Programski selektor, Oliver Sertić. Da. Kao i svakako. Hvala.